umirovljenici u Hrvatskoj su doista siromašni. Čujemo to sa svih strana i svih medija. I sve ostaje isto. Pa nisu siromašni zbog toga što su malo godina radili, nego su im poslodavci malo doprinosa uplaćivali, minimalne plaće isplaćivali, pa poneki bon, pa malo na ruke, pa ih je zadesila nepovoljna formula usklađivanja, pa prekorednost u mirovinskom sustavu, dakle primaju oni koji su malo uplaćivali. Kažu ljudi sve se vraća, sve se plaća. A kažu i da te pita starost gdje ti je bila mladost. Tu mladost drugi su nam oblikovali. Je li umirovljenik sam kriv za to što ga je snašlo ili je država dozvolila rad na crno, da se radi 10 sati, a knjiži 8 i plaća 8, da ljudi pristaju na sve da bi imali kakav takav posao? Oni koji su, da li su krivi za stečajeve, za privatizacije, za viškove radnika, za prijevremena umirovljenja onih koji to nikako nisu htjeli? Da, to su, dragi moji, karakteristike svijeta rada u Hrvatskoj u zadnjih 30 godina. A oni koji sada idu u mirovinu, svih 30 godina im se ubrajaju i donose redovno najniže mirovine. Odnosno donose 70 kuna po godini staža, 30 godina je 2100 kuna, 35 godina 2450 kuna, 40 godina je 2800 kuna, dakle 40 godina pokriva malo više od granice siromaštva ako nije prijevremena. Kad pogledaš statističke pokazatelje bez dijela međunarodnih ugovora dolaziš do cca 520.000 mirovina ispod granice siromaštva. Zašto onda govoriti o 800.000, o milijun? Siromaštvo pola milijuna ljudi vam nije dovoljna tragedija. Svi koji to čine dvostruko štete, umanjuju nesreću 500.000 ljudi jer im poručuju da ih nema dovoljno za pomoć, a s druge strane miniraju svaki pokušaj pregovaranja za neko mirovinsko pravo ili socijalnu mjeru jer će oni s druge strane reći previše ih je. Jesu li svi jednako siromašni? Koliko ih stvarno živi s manje od 2.700 kuna? Da li ih i koliko ih živi u umirovljeničkim domaćinstvima? Koliko ih ima dodatne prihode? To su pitanja na koje u ovom trenutku nemamo odgovore. Ono što znamo sigurno, oko 200.000 obiteljskih mirovina u zoni je siromaštva i to je vrlo relevantan podatak i zato su obiteljske mirovine na europski način prioritet hrvatskog mirovinskog sustava. Rješavanjem obiteljskih mirovina rješava se 50% siromaštva umirovljenika u Hrvatskoj. Odgovorno tvrdim, ako netko u ovo ne vjeruje, bacam im rukavicu u lice, tražim 6 mjeseci vremena, odriješene ruke i znat ćete pravu istinu gdje i kako treba intervenirati. Iako tako zvuči od ovih silnih brojki, nisam hladni birokrata. Nagledao sam se puno lica siromaštva, nepravde i ljudskog jada i stalo mi je da se to ispravi. Vi od moje kuknjave, plakanja i pretjerivanja nemate ništa. Ja sam ovdje da tražim rješenja i predlažem rješenja, a ne milodare Vlade. Znam da vam se čini da se za vas bore oni koji vas glasno žale, ali nije tako. Nije li vam već dosta da vam stalno govore jadni umirovljenici? Nije li to omalovažavajuće? Tako i to govore oni koji će vas prodati za par desetaka kuna i koji će svaki legitimni zahtjev rečen u ovom domu u kojem se donose zakoni jako, jako smanjiti u pregovorima sa moćnicima. Sve za trenutak slave i mrvu svoje koristi. O jadni su, jadni koji prodaju siromašne, a sebe uzdižu. Baš su jadni. I na kraju da citiram uvijek angažiranu kolegicu Dragicu Trumbetaš. Drage umirovljenice i umirovljenici, ponašajte se kao poslodavci, a ne kao prosjaci. Zahtijevajte ono što vam pripada. Hvala lijepa.